Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prometna policija je u prošlom tjednu evidentirala 527 prekršaja, od čega najviše prekršaja nepropisne brzine. Dogodilo se 14 prometnih nesreća, od kojih 9 s materijalnom štetom i 5 s ozlijeđenim osobama, u kojima je 9 osoba lakše i 2 osobe teže ozlijeđene. Najviše ozlijeđenih bilo je u nesreći u Slavonskom Brodu na raskrižju Vukovarske i Borovske ulice, u kojoj je 6 osoba lakše ozlijeđeno. Policija je 18-godišnjoj vozačici osobnog automobila uručila prekršajni nalog zbog prekršaja kojim je uzrokovala prometnu nesreću, a protiv 58-godišnjeg vozača prekršajni nalog zbog nepropisnog prijevoza djece, dok je 47-godišnjakinja kao putnica na prednjem sjedalu također sankcionirana zbog nekorištenja sigurnosnog pojasa. Želimo ukazati, jel da, i upozoriti ponovo vozače na obvezu korištenja sigurnosnog pojasa i na prednjim sjedištima, a isto tako i na zadnjim sjedištima, jer je to obaveza prema zakonu, kao i korištenje propisane sjedalice za djecu. Područni ured Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u Slavonskom Brodu ove se godine prvi puta priključio obilježavanju Europskog dana poslodavaca. U razdoblju od 11. do 15. travnja tako će se provesti niz aktivnosti. Održat će se okrugli stol pod nazivom "I mi možemo i hoćemo raditi", kojim se želi aktivirati i integrirati dugotrajno nezaposlene osobe i osobe iznad 50 godina života. Središnje događanje svakako je 9. sajam poslova koji će se održati u petak u sportskoj dvorani Brod u vremenu od 10 do 14 sati. Pozvao bi nezaposlene osobe. Mi ćemo ove godine imati za sada preko 50 izlagača, nešto veći dio je iz područja naše županije. Imaćemo i poslodavce, dakle, sa Jadranske obale. Nudi se još uvijek velika mogućnost zapošljavanja u sezoni. Pa evo, pozvao bi kuhare, konobare, dakle, ljude koji su osposobljeni, koji mogu raditi posao sobarice, čistačice, mesara, i što je ove godine vrlo interesantno, doći će i poslodavac Tomi DD, kojem treba za sezonu preko 50 prodavača. Osnovna škola Vladimir Nazor domaćin je 4. po redu natjecanja modelarske lige. Naime, ista okuplja učenike od 5. do 7. razreda, a pokrenuta je s ciljem poticanja učenika na izvannastavno stjecanje i razvoj tehničkih vještina i znanja, motorike, kreativnosti i timskog rada. Kao i razvoj poduzetništva od strane Hrvatske zajednice tehničke kulture, koja ove godine obilježava 70 godina postojanja. Najbolji natjecatelji iz 10 osnovnih škola grada i županije imat će priliku predstavljati županiju na državnom natjecanju koje će biti u Kraljevici. Došla sam na natjecanje prvo zato što je nastavnica primijetila da dobro crtam i da dobro modeliram sa šperpločom i drugim predmetima, i tako smo ja i moja prijateljica odlučile doći na dodatno iz tehničkog, odnosno na modelare, i nastavnica nas je odlučila prijaviti na natjecanje da vidimo kako ćemo proći. I na prošlom natjecanju smo bile prve, prošle smo na državno. Na državnom smo bile 11. Bilo je dobro, zadovoljne smo s radom i ove godine se nadamo isto da ćemo proći, pa nek pobjedi najbolji. Počela Liga za prvaka Slavonije i Baranje u košarci za kadete i igrače rođene 2000. godine i mlađe. Kadeti košarkaškog kluba Slavonski Brod 1946 u prvom kolu su na parketu dvorane Vijuš sa 60-48 bili bolji od osječkog Sokola. Vodila se grčevita borba za svaki koš, a u posljednje 4 minute domaći su tricama Blaževića i Kremera napravili lijepu razliku za treću pobjedu u ovom natjecanju, budući su dvije prenijeli iz dva dvoboja protiv Vinkovaca. Sve o svemu, trener Rimac, s obzirom na tijek utakmice i da njegovi momci nisu odigrali kako znaju, mora biti zadovoljan s konačnom pobjedom i napravljenom razlikom koja je važna i za uzvratni dvoboj. Prvo poluvrijeme, znači ovaj naš zonski presing koji radimo već po meni djelovao najbolje, ali nismo uspjeli to na kraju u tom prvom poluvremenu kapitalizirati da odemo na nekom većom razlikom. Oni su uvijek bili tu negdje, ali evo u drugom poluvremenu loše smo otvorili drugo poluvrijeme, oni su promijenili obranu. Trebalo je
dosta vremena čim nisam zadovoljan, trebalo je dosta vremena da se naviknemo na tu obranu. Promašili smo par otvorenih šuteva, neke zicere nisu ušli, ali evo, na kraju smo inzistirali na tom svemu i to nam se vratilo, na kraju smo pogodili i neke lagane poene, tako da kraju evo mislim da smo zasluženo slavili. Do kraja dana nas očekuje sunčano vrijeme, povremeno uz malu i umjerenu naoblaku. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Želimo vam ugodan nastavak dana. Lijep pozdrav!